Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u najnovije izdanje naše emisije 7 dana. Moj današnji gost je Krešimir Gulić, načelnik općine Bistra. Gospodine Gulić, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i dobro vas našao. Evo, za početak krenimo sa temom koja se proteže kroz nekoliko mjeseci, a to je mogućnost ukidanja dijela općina i racionalizacija lokalne samouprave. Evo, kako je vaše mišljenje o tome? Pa da, evo, to je tema koja se provlači kroz već par godina, kroz evo, medije i razni analitičari se bave tim analizama. Mislim da, kad se tiče tih ideja, ima određeni broj općina koje sigurno ne mogu same opstati ni ne mogu funkcionirati, ali mislim da jedan veći dio, a to je negdje 95-6% općina, sigurno može samostalno funkcionirati i samo je pitanje da li ima dovoljno sredstava. Sredstava nema jer država je centralizirana, sva sredstva su u državi i ona ih raspoređuje kako to ona želi. Tako da ja sam uvjeren da puno toga kad govorim o ovom zapešičkom kraju ne bi pojedine mjesta imale da nemaju status općine. Da ne govorim sad ova manja, ali ne bi imali ni vrtića, ni škole, ni dvorane, ni nogostupa, ni plina, ni vatrogasnog doma. Puno toga ne bi imali da nemaju status općine. Mi dok smo bili pod gradom Zaprešićem, tj. Pod općinom Zaprešić ili Bistra pod gradom Zagrebom, nije se puno kod nas događalo jer su i dijelovi grada bili još dan danas su bez kanalizacije, bez vode i bez plina, pa onda kad bi došli mi na red? Nikada. A evo, Bistra već, hvala Bogu, sve to ima, plin već skoro 20 godina, tako da, velim, da nismo imali status općine, to sigurno ne bi mogli realizirati. Može li se onda u jednu ruku reći da je zapravo općine i lokalna samouprava, da ste zapravo glasnici želja i potreba mještana? Pa upravo to. Pa sve svoje probleme građani, evo, oni znaju gdje su naši uredi, mi ih primamo, pokušavamo riješiti. Za onim sredstvima koliko imamo, pokušavamo sve te probleme, a to su najvećim dijelom komunalni problemi, riješiti na zadovoljstvo naših građana. Kad su to veliki sustavi, kak je to nekad bilo, teško je da neko može vidjeti probleme u manjim sredinama, a mislim da i mi najbolje prepoznajemo, volimo i čujemo naše sugrađane i onda ih pokušavamo riješiti. Velim, sve ovisi koliko novaca imate. Nažalost, novaca je sve manje u proračunima, država nam spušta sve više obaveza, a sve manje novaca nam daje. Tako da je sve teže, ali još uvijek ja mislim da jedan veliki dio općina je potpuno opravdan i da treba razmišljati, a to je evo i sam predsjednik vlade priznao, da je treba napraviti decentralizaciju fiskalnu, da jedinice lokalne samouprave dobe više sredstava iz državnog proračuna. Samo ću vam reći jedan primjer. U Europi, ne znam, evo primjer jedne Njemačke, gdje lokalna samouprava od 100 eura dobiva 65. Mi od 100 eura dobivamo 10 eura. A obaveza imamo skoro koliko i oni. Tako da nije korektno da je država toliko centralizirana i da, evo, sredstva se raspoređuju, to moram reći, puno put po političkoj podobnosti. Početak godine bio je težak za lokalnu samoupravu. Suočili ste se s padom prihoda zbog preraspodjele prihoda od poreza na dohodak. Kako se to odrazilo na rad vaše općine? Pa gledajte, svi smo to osjetili. Konkretno općina Bistra je po dvije osnove ostala bez sredstava. Imali smo, još uvijek imamo status brdsko-planinskog područja, ali smo izgubili one dotacije koje smo dobivali zbog tog statusa. A isto tak, ono kad je bila jedna po meni populistička mjera ove vlade je bila da su povećali neoporezivi dio na dohodak, ali na štetu lokalne samouprave. Mi smo potpisnici povelje, Europske povelje lokalne samouprave, govorim jer sam bio u Saboru kad se ta povelja donosila, gdje ne smije centralna država ulaziti u prihode lokalne samouprave. Država, nažalost, nije smanjila PDV, nije neke druge poreze smanjila koji su njezini prihodi. Neke smanjila prihode jedinicama lokalne samouprave. I konkretno, svi mi to osjećamo od nekakvih 15 do čak 20% u razgovoru sa svojim kolegama je proračun od poreza na dohodak, znači tih prihoda je manji. Normalno da, nažalost, to moraju osjetiti građani. Da li je to kroz smanjenje broja investicija, neke investicije moraju otpasti, da li je to ukidanje određenih beneficija, davanja, povlastica itd.
od subvencije, prijevoza, vrtića, svačete, znači negdje morate smanjiti plaće, evo. Gdje ste vi najviše rezali u općini Bistra? Pa rezali smo najviše na investicijama, znači nismo išli dirati subvencije vrtića, nismo išli na smanjenje subvencije prijevoza, inače općina Bistra subvencionira prijevoz za svoje đake, studente, umirovljenike i socijalne kategorije sa 1.750.000 kuna godišnje ZET-u. To nismo dirali, znači, nažalost morali smo ići na povećanje komunalne naknade, koje nije popularna mjera. Ali ako hoćemo zadržati određeni standard, a hoćemo ga, da budu ceste zimi čiste, znači da budu nogostupi čisti, da javna rasvjeta svijeti, sad ćete da uređujemo, održavamo mjesto, znači od one komunalne akcije, onda to jednostavno neko mora platiti, a sredstava, nažalost, u proračunu je sve manje i, nažalost, ovoga, to ide na štetu građana. To ono koje sam puno put rekao, donesena je jedna takva populistička mjera, građanima je možda nekima plaća porasla 30, 50, 100 kuna, ali istovremeno lokalna samouprava im je uzela možda čak i više od tih 100 kuna koliko su dobili veću plaću. Jer su možda dobili veću cijenu komunalne naknade, cijenu vode, cijenu grobne takse, neka subvencije su smanjene i građani na kraju, i to opet, oni najsiromašniji su najlošije prošli. To nije dobro. Evo, izišli smo iz lipnja. Imate li možda podatak nakon 6 mjeseci? Koliki vam je manjak? Pa manjak imam podatak, da. Isto vrijeme je prošle godine u proračun općine Bistre s naslova porez na dohodak se je bil priljev preko 8.200.000 kuna. Sa jučerašnjim danom, znači, je priljev ovoga 4.800.000. Znači, kad govorimo, priljev je manji od poreza na dohodak koji je osnovni prihod svake jedinice lokalne samouprave, znači pa možemo reći evo skoro blizu 50%, preko 40%. Hoće li biti nužan još jedan rebalans? Pa bit će nevjerojatno nužan još jedan rebalans negdje tamo u 9. 10. mjesecu. Mi smo, kad smo radili i projekciju proračuna, znači plan proračuna za 2015. i projekciju za 2016. i 2017. Mi smo već predvidjeli da će biti sigurno manje, bez obzira kada još nije bio ni stupio zakon, nismo ni znali posljedice novog zakona koji je stupio od 1.1. Ali smo išli realno planirati, tako da smo dosta realno planirali. Ono kada sam zaboravio reći, smanjili smo udrugama, normalno udrugama koje su dobivale određena sredstva koje nam trebaju. Mislim, udruge su duša jednog mjesta. Sad ćete, kroz njih se znači kuplja i mladi, i stari, i sportaši, i kultura. Ne možete i bez udruga ovoga. Nažalost, oni su to najviše osjetili jer smo svima smanjili 30%, za razliku od godine prije. Tako da, ovoga rebalansa sigurno će biti nužan. Vidjet ćemo gdje još možemo uštediti, a da, evo, kak se veli, ne guramo ruku u džep našim građanima jer i ovako teško žive. Evo, mirovine su kakve jesu, male, plaće, nezaposlenost je jednostavno, evo, ne bi htjeli da stvarno njima bilo kakve više namete od strane općine stavljamo na teret. Stanje u državi nam je općenito loše, pogotovo što se tiče nezaposlenosti. Sve više ljudi odlazi u Njemačku, pa evo, kakvo je stanje u Bistri? Pa, nažalost, moram reći da sam žalostan, evo, da se to događa, da, evo, ne odlaze pojedinci ko 70. godina kad je, ne znam, muš otišao u Njemačku pa žena i djeca ostala doma pa je slao novce pa se vratio. Sad ulaze kompletno obitelji. I onaj podatak koji sam dobio od ravnatelja škole, znači 20 obitelji je prošle godine iz Bistre odselilo van, najviše u Njemačku. To je ono što nam je posebno žalosti ovoga. I taj trend se nastavlja, bojim se da od 1.7. znači od kad su ukinute radne dozvole za Njemačku i evo, bojim se da će to biti sad još i više. Nezaposlenost, točno je da je problem u cijeloj državi, puno put je pitanje tog broja nezaposlenosti, imamo mogućnost prek javnih radova, imamo ljudi nezaposlenih na burzi, kad ti pozovemo, ne znam, skoro niko neće raditi. Znate, to je isto problem. Tako da, isto ovi koji primaju pomoć od Centra za socijalnu skrb i od općine, evo, ja sam ih pozvao 60 na razgovor,
prema zakonu su oni su tu pomoć koju dobe od centra i od općine dužni odraditi po jednim pristojnim dnevnicama od 60, ja ne znam, jel mi je dvoje ljudi pristalo. Što mislite, koji je razlog tome da je to? Pa, se doslovno izbjegava? Izbjegava se, gledajte, svi su on jedan put bolesni, a svi nema niko potvrdu da je bolestan ili da ima neku bolest. A oni su naučeni, neki, ne svi, ne možemo generalizirati, ali mislim da je to kroz sve u vrijeme jednostavno su naučeni da dobe određenu pomoć koja se kreće od 800 pa ovisi do čak i neki do skoro 3000 kuna, ovisi u broju članova obitelji. I njima to tako paše, ali evo, nadam se da ćemo stvarno i centar, da će se početi primjenjivati zakon i oni koji se neće javljati, znači, na te javne radove, nije to nijakav teški fizički posao, to je neko tam, ne znam, možda kako malo pomesti neke učistiti i tako dalje, da se jednostavno skinu sa te pomoći, jer konkretno, za općinu Bistra država izdvaja za socijalne pomoći godišnje preko 450 tisuća kuna. Sad se čunete koliko je to još tu ova okolica, pa radi se o par milijuna kuna. Mislim, evo, ima ljudi koji stvarno su bolesni, ne mogu, mi ih znamo jer mi živimo u tim mjestima i mi svaku kuću znamo, ali ima oni koji stvarno neće. Tako da je pitanje isto nezaposlenosti. Postavlja se još jedno zašto. Tako je, da. Da pređemo na malo vedrije teme, dakle, unatoč i manjku novca i rezanjima, općina Bistra konstantno ulaže u komunalnu infrastrukturu, dakle, gradite novu kanalizaciju u iznosu od 25 km, pa evo kako teče realizacija? Pa evo, kanalizacija tih 25 km glavnog kolektora je izgrađena, trebalo bi ovih dana biti tehnički pregled i ona bi trebala ići u funkciju. Izgrađujemo 11 preputnih stanica, evo, to je jedan projekat kojega smo krenuli još tam 2007. 2008. On je sad završen. Kak ćemo dalje, to ne znamo, jer evo, jednostavno nemamo više mogućnost naplaćivati. To je isto jedna od odluka vlade da nam je ukinulo pravo naknade za priključenje i na infrastrukturu, znači i za vodu, i za kanalizaciju, i za plin. Tako da, evo, gradimo. Zgradili smo 40 km novog vodovoda, novu vodospremu u proteklih godina. Evo, gradimo, proširili smo groblje, uložili smo njega prošle ove godine preko 1,5 milijuna kuna. Kad se tiče, velim, drugih nekakvih nogostupe, tako da, to smo ove godine i prošle napravili cirka nekakvih 1,5 km, ove godine planiramo ići dalje sa nogostupom od Donje Bistre do Poljanice, od nekakvi cirka skoro kilometar. Evo, ti novaca koliko imamo, nešto uz pomoć županije, nešto županijske uprave za cesta, oni daju jedan dio asfalta, mi radimo pješačke staze i tako, evo, gradimo, nešto se događa, tako da, evo, nije sve stalo. Radi se i na dogradnji vrtića? Da, imali smo dogradnju vrtića, upravo je evo sad izdana upravna dozvola, dogradili smo vrtić, jednu prekrasnu malu sportsku dvoranu sa uredima u gore u potkrovlju, imamo gotov projekat kojega kandidiramo prema europskim fondovima vezano za još tri dodatne grupe. Hvala Bogu, djece ima u Bistri, vrtić je pun. Točno da je određene obitelji, kako smo rekli u početku, iseljavaju, ali puno obitelji novi doseljava u Bistru. Blizina grada, dobra prometna povezanost i sve ono kaj se u Bistri nudi, ali friški zrak i lijepa priroda. Još uvijek evo, ima dosta doseljavanja. Tako da je vrtić, hvala Bogu, evo, pun i razmišljamo sljedeće godine krenuti sa proširenjem još tri grupe. Uređujete i sportsko-rekreacijski centar? Pa da, uredili smo sportsko-rekreacijski centar, ušli smo prošle godine u drugu ligu, plesali smo jedno ljeto kak se li, sad smo ispali, ložili smo tam isto značajna financijska sredstva, nije mi žao tih novaca jer sve bi to Bistri ostalo, neki su komentirali jel to nama treba, jel to treba Bistri. Pa mislim da evo, naš nogometni klub okuplja preko 200 djece, 250 sa vrtićkom. Mislim da je to dobro uložen novac, da se djeca okupljaju na sportskim terenima, da se bave sportom. Evo, tako da smo i dosta dole uložili, sad više nećemo ulagati. Mislim da je ono sve kaj treba da
sportski centar ima. Ići ćemo da još sa umjetnom travom, jedan teren ćemo staviti umjetnu travu tako da ne moraju iznajmljivati dvoranu, onda pa plaćati najam. Evo, nek to sve bude u Bistri, jer smo računali kad idu okolo plaćanje najma za dvorane, na kraju za dvije godine napravite umjetnu travu. Tako da evo, i tu ulažemo. Izgradili smo 12-13 dječjih igrališta. Svako naselje u Bistri ima najmanje 2-3 dječja igrališta. Znači, tu smo isto evo, dosta si dali truda. Izgradili smo 8-9 zelenih otoka zajedno s komunalnim. Mi smo ih gradili i financirali. Komunalno dalo one opremu. Mislim da je to sve evo, veliki napredak. Organizirali smo među prvima, prvi uopće u županiji, odvoz plastike. Brinemo znači o ekologiji, o zaštiti okoliša. Tu isto velike napore ulažemo. Tako da, evo. Priča se i o mogućnosti da se u Bistri izgradi centar za mlade. Pa je li to istina ili je riječ samo o nagađanjima? Pa dobro, mi imamo sad neke projekte koje bi ovoga pripremamo, velim, već smo pripremili neke projekte za EU fondove, to stalno pričaju kako nema projekata, ima. Mi smo konkretno, znači, vrtić, pa smo jednu nerazvrstanu cestu, bitnu nama, znači Pešćenka se zove, pa kandidiramo umjetnu travu na sportskom terenu, jer ne može općina više od jednog projekta kandidirati. Znači, pa će vrtić jedan, pa će nogometni klub jedan, pa će općina jednu tu cestu. Pa će komunalno isto nevratnije nešto ovoga. Tako da imamo jednu ideju, to jest jedan već gotov projekat, traži se lokacija za gradnju volonterskog centra u Bistri. Znači to bi bio volonterski centar koji bi bio za cijelu Hrvatsku. Radi se o tome da je to investicija koja bi bila popraćena i od talijanske vlade. Povod toga je upravo jer najviše volontera, ako negdje volontira, onda je to u Bistri, u Hrvatskoj, u dječjoj bolnici u našoj Bistri. I tu su Talijani već gore više od 10 godina preko udruge Vrtovi plavih ruža. I oni već ih je gore prošlo, ne znam, više od 1000 volontera, možda čak i više. Tako da i ta ideja postoji, tražimo lokaciju i nadamo se da ćemo i to naći. Kaj se tiče evo, centra za mlade, i tu smo razmišljali. Imali smo udrugu mladih koja je sad prestala s radom, ali evo, ideja ima i evo, nadam se da ćemo pripremiti projekte na određena sredstva koja vele da se u Europskoj uniji, da ćemo ih valjda i povući. Još jedan od većih planova na području općine je izgradnja žičare. Pa evo, tko je investitor i kada bi se krenulo okvirno, barem? Neću govoriti koji ne u formuli, znate da je bila Bistra ona formula, pa evo, na kraju se to izjelovilo. Pa ne znamo, možda još i bude, nikad se ne zna, ali kad se tiče žičare, pa mi smo se najprije sad uspjeli izboriti da u prostorni plan Parka prirode Medvednice uđe koridor koji je bio od 82. godine, znači žičara Zagreb-Sljeme, Sljeme-Bistra. Ono kaj je sad bitno, ušlo je znači taj koridor, evo u suradnji sa Zagrebačkom županijom koja je prihvatila isto znači i grad Zagreb i općina Bistra, ide se u izradu projektne dokumentacije. Za tu žičaru kad se to sve izvede, ona se traži normalno ovoga investitor koji će to investirati. Općina Bistra to sigurno ne može jer to je veliki projekat, ali upravo sad vlada je provodi urbanički plan uređenja Sljemenskog skijališta. Upravo do 14. ili 15. srpnja moramo predati sve svoje primjedbe i prijedloge i sugestije gdje ćemo mi još jedan put sve to unutra staviti jer mislim da Sljeme kojega ima evo, i Zagrebačka županija, Bistra i grad Zagreb, mislim da nije dovoljno iskorišteno. Mislim da je to u okruženju živi preko 1.300.000 ljudi i mislim da moramo više ponuditi građanima tog našeg Sljemena, ne samo onih nekakvih 30 bijelih dana koje imamo za skijanje. Ne. Znači, treba urediti i biciklističke staze, urediti gore i one uređene domove koji su napušteni, razmišljati o nekim drugim evo, sadržajima koji bi bili na korist svim evo, u koji žive oko tog Sljemena. Evo, praktički smo malo popričali i u turizmu i iskorištavanju turizma
na području općine. Imate li možda još nekih planova osim uređenja što ste mi sada naveli? Pa imamo planova koje stiče, koje mislimo kandidirati, to su turističke staze. Planiramo jednu biciklističku stazu i šetnicu napraviti uz potok Bistre, znači od Donje Bistre do Gornje Bistre, i to je bil nekad jedan ideja, zeleni put, tako smo ga bili nazvali, turistička zajednica Zaprešić i mi, koja bi povezivala Jelačićeve dvore, znači tu dole preko nasipa rijeke Krapine i Sljeme, znači dvorac Oršić i vrh Sljemena. To je sigurno jedna dobra priča, je bila turistička i dobra ponuda. Imamo evo tu ideju, imamo kaj se tiče ideju izgradnju Bistrajinskog dvorišća, kak mi je imao, gdje bi napravili jedno dvorište kak je to nekad Bistri bilo, sa kućom, štalom, sve od drva, sa svim onim sjenicima, sušama, ne znam, kocima i sve ono kak je to nekad Bistri bilo. I tu smo već idejni projekat imamo, to bi bilo dole u Poljanici iznad stare škole, staru školu isto planiramo kandidirati koji je spomenik ovoga kulture, da bi adaptirali i uredili kao turistički centar. Znači, išli bi na osnivanje turističke zajednice, jer smo i dobili i tu D kategoriju. Tako da razmišljamo i o izgradnji i tog Bistrajinskog dvorišća, uređenje stare škole. Planiramo ići sa isto rješavamo imovinsko-pravne odnose. Stara škola je vlasništvo, ne znam, nije neke opće naravno vlasništvo, sad ravnatelj rješava pitanje vlasništva, da to bude vlasništvo osnovne škole, pa bi dao općini na korištenje. Isto tako na kamenolom u Gornjoj Bistri, koji je napušten kamenolom od 80. godina, planiramo napraviti ljetnu pozornicu, znači, evo jedan adrenalinski park. Znači, to su sve mogućnosti koje Bistra ima i mislim da ih trebamo iskoristiti. Do sad smo se puno posvećivali infrastrukturi. Znači, morate izgraditi vodu, kanalizaciju, plin, struju, ceste, da bi mogli razmišljati, nemojte ljudima reći idemo graditi sad, ne znam, ljetnu pozornicu, a neko još nema, ne znam, ili vode ili nema cestu. Onda nije baš logički, ali evo. Imamo planova i nadamo se da iz tih fondova kojima se puno priča, nadamo se da budemo neke izvukli. Ok. Poznati smo, to jest naš kraj je poznat po brojnim vinarima, pa evo vjerojatno i Bistra. Mislite li da oni isto mogu pripomoći u toj promociji turizma? Pa mogu, u svakom slučaju da. Udruga vinara i vinogradara Sveti Nikola iz Bistre broji preko, ne znam, mislim, preko 120 članova. Nema više loših vina u Zagorju, pa ni u Bistri. Imaju vrhunska vina, evo, dobivaju se i zlatne medalje. I mislim, ne samo govorimo tu i ovom zaprešičkom cijelom kraju, mislim da bi trebali to iskoristiti. Ići na osnivanje tih vinskih cesta, ali zakonom je to velika je to vinska cesta, tako da moramo se tu pripremiti. Nije samo tak reći mi bi vinsku cestu, sad neki put proglasiti vinsku cestu. I morate imati gastro ponudu, morate imati smještajne kapacitete, puno toga, ali ono kaj me veseli da moji vinari obilaze. I Hrvatsku obilaze, evo bili su sad nedugo i Sloveniji i nadam se da uče ovoga i sigurno da je to edukativno, da te neke stvari koje su dobre primjenjimo i kod nas. Ja govorim, ovaj kraj kad govorimo o Bistri, tak smo blizu grada Zagreba, još smo potpuno očuvani, čisti, nema nikakve industrije zagađenja i mislim da te svoje prednosti moramo iskoristiti. Evo, nadam se da i se i vinari iz ovog kraja budu družili i da evo, i to može biti jedna sigurno dobra turistička promocija i ponuda koju bi trebali svi nuditi. Malo prije ste mi odgovorili na proširenje kulturne ponude, pa evo da vas pitam, rekli ste mi da su udruge praktički duša kraja, pa evo, za što su zaslužne udruge u Bistranskom kraju? Pa za puno toga. Pa evo, kad smo počeli do onih naših, ima Bistra broj oko 40 udruga. Općina Bistra iz proračuna za rad tih udruga je izdvaja godišnje cirka 1,5 milijuna kuna. Znači, vatrogasci koji su jedni od najstarijih, evo, kupili smo novo vatrogasno vozilo ove godine, 1,960,000 kuna košta novo vozilo. Oni su nam potrebni, normalno ne ko udruga, nek jednostavno zbog zaštite od požara i sigurnosti i civilne zaštite danas.
Evo, klub okuplja preko 200 djece. Naš kut koji je, ima jednu, naša narodna nošnja Bistranjka, jedna od najvrijednijih po etnografskim vrijednostima narodnih nošnji u Hrvatskoj. Evo, okuplja i čuva te naše stare običaje, kulturu, naši potepuhi. Da sad ne nabrajam, lovci imaju opet svoj značaj ovoga. A udruga, evo, na neki način to vraća i kroz manifestacije. Imamo sad Dane Bistre, 10. po redu. Evo, udruge su organizatori svih događanja. Tamo se najbolje vidi. Tako je, to se vidi. Bili ste na vinogradarima, ne znam, Otu susret, večeri poezije, sportska događanja. Evo, udruge to organizatori su, općina tu skoči, ali udruge snose ovoga kad se tiče svoju organizaciju. Normalno mi financijski pomognemo ko i uvijek, jer bez pomoći općine od svoje članarina to ne bi mogli. Tako da, evo, hvala Bogu da ih imamo. Evo i za kraj, pitanje, odnos sa gradom Zaprešićem, jeste li zadovoljni? Pa jesmo, evo, sve ovo vrijeme kad sam ja gore načelnik u Bistri ove 20 godina, korektan odnos je bio i sa gospodinom Morovićem i sad je sa Željkom Turkom. Mislim da je suradnja dobra i ono kad je puno put naglašavamo, mi ovaj Zaprešićki kraj, mi ga tak zovemo, znači grad Zaprešić i sam okolnih općina, kod nas se ne vidi nikakve podjele, ne dijelimo se ni na lijeve, ni na desne, ni na crvene, ni na plave, ni na zelene. Imamo, evo, dijelimo, kako sam to rekao, dijelimo si savjete i pomoć. I to ono kaj me veseli, ovoga, da je suradnja svih općina, bez obzira na politička vodstva, znači, ovoga, ili politička predeljena po pojedinim općinama ili gradu, mislim da imamo iste probleme i razmišljamo, pa mogu skoro reći, jednako, slažemo se u svemu. Mi imamo dosta zajedničkih i problema i projekata, evo, neke i rješavamo po pitanju vezano, evo, pročistača otpadnih voda, gdje je normalno grad Zaprešić imao najviše napore, gospodin Turk, riješeno je to povoljno. To su zajednički projekti, vodoopskrba, evo, moramo razgovarati o projektima zajednički, to je hitna pomoć, to je dežurna ljekarna, to je prijevoz i tako dalje. Znači, imamo zajednički puno tema, ono kad je najbitnije da se u većinu tih tema mi složimo, samo kad puno put nemamo podršku iz države i te naše projekte puno put je teško realizirati. Evo, s ovime smo stigli do kraja. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala i vama na pozivu. Hvala. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije 7 dana i vidimo se točno za tjedan dana. Doviđenja.